Bače, rodom iz Velike Bukovice. Evo, da koji ne znaju. Otpjevat će oni jednu pjesmu, jednostavno, što da kažem, prigoda za vidjeti, snimiti i uživati u njenoj pjesmi. Nakon toga, u ovome dijelu, predstavit ćemo se sa još tri kola. Prekrasna kola, djevojačko, oskočka i ovaj dio drugi završit ćemo sa bruđom, kolom koju će isto tako pratiti Slavko Luka s pjesmom. Dakle, Ivona i Slavko, te kola djevojačko, oskočka i bruđa. Pa, poslušajmo i pogledajmo. Patricija, ti što zoveš?